Po ljeti kad imamo divlje životinje, zečevi nam dolaze isto iz Slavonije, iz Dalmacije, posvuda. Kaj radite zečevima? Zečeve podivljavamo, znači prilagođavamo nazad život. Aha, to su divlji zečevi. Da, koje ljudi uzmu iz prirode jer misle da im treba pomoć, a zapravo im ne pomognu na taj način jer ih odvoje od mame. I onda oni moraju... Kako ih naučiš da opet bude divlji zec? Pa imaš procese podivljavanja. Imamo posebnu riječ tamo nastambu. I onda ga učiš, jednostavno ga moraš odlučiti od ljudi, da nije ovisan o ljudima, da sam traži hranu, da se sam zna naći sklonište, pa onda postavljaš neke prepreke po nastambi da vidiš kako se snalazi. To bomo ponovili. Evo, sad ja sam htjela s tobom pričat, da mi kažeš ovako. Što se tiče utočišta, šta misliš koja je uopće njihova uloga da mi usporediš Hrvatsku i drugdje i da tu usporediš sa svojim utočištima? Zašto misliš da su oni važni? Da mi općenito pričaš o utočištima. Mislim da su utočišta bitna mjesta zato što ne postoji zapravo neko mjesto gdje bi životinje imale trajni, siguran dom. Recimo postoje skloništa za pse, i mace isto se mogu skloniti po stanovima, to je najčešći oblik čuvanja, ali recimo utočišta vani postoje puno više i utočišta i centara za rehabilitaciju recimo divljih životinja. Kod nas baš i nema puno, ima nekoliko utočišta. Ali postoje neke vrste životinja koje jednostavno nisu za udomljavanje, recimo divlji kunići, koji su, kod nas su divlji kunići iz uzgoja za meso i jednostavno želiš ih spasiti, želiš im pružiti neki siguran, trajan život, a nemaš kamo s njima, ne možeš ih udomiti jer nisu baš za stan. Znači jedino gdje ih možeš skloniti je tako nekakvo utočište gdje mogu živjeti do kraja života. Samo što je tu problem, te životinje žive po 6, 7, 10, 15 godina, znači jednostavno dođeš do nekog kapaciteta koji ti se popuni i nemaš više mjesta za primati nove životinje, osim ako ne širiš utočište, što opet košta jer svaka vrsta treba svoje određene nastambe, treba hranu, treba veterinara, znači tu su jako veliki troškovi. Možeš mi sad odmah reći povezano s tim kako se vi financirate? Mi se financiramo većinom iz vlastitih prihoda, ali i uz pomoć donacija građana. Tipa kad treba pokriti neke veterinarske troškove ili kad nam trebaju nekakvi materijali, onda nam ljudi doniraju ili materijale ili novac za te materijale, a pomažu nam i razne tvrtke recimo sa hranom za životinje, što nam je velika pomoć onda jer imamo tu manje troškova. A što se tiče države kao države ili općine ili županije? Što se tiče države, općine i institucija tu nemamo podršku zato što mi se ne bavimo samo sa životinjama na jednom području. I onda nam je teško dobiti financije od recimo ove općine jer ne zbrinjavamo životinje s ovog područja. Znači kod nas životinje dolaze iz svih dijelova Hrvatske, iz Slavonije, iz Dalmacije, pogotovo te divlje životinje stvarno su iz raznih dijelova Hrvatske dolazili, tako da imamo životinje od posvuda, a najmanje iz ove županije. Ali opet mi smo takvo mjesto da kad ne znaš di bi sa životinjom, onda pitaš centar K da li bi oni mogli možda negdje smjestiti. I tak smo imali i divlje zečeve, razne ptice, puha koji je došao iz Slavonije ovdje na podivljavanje zato što jednostavno nije bilo nijedne druge opcije ko bi primio puha da ga ide podivljavati, sad i da ga ide vraćati u divljinu. I tako razne životinje iz raznih mjesta, razne situacije, s time da ja kad sam kretala sa utočištem nisam imala ideju kao to će biti samo za pse, samo za mačke, nego kome je pomoć potrebna i za kog imamo kapacitete. I onda kad nas ljudi pitaju s kojim se životinjama bavite, s onima za koje imamo kapacitete. Ako imamo nastambu, ako imamo znanja da možemo raditi s tom životinjom, naravno, onda ćemo je primiti. Tako da kažem, bile su tu razne životinje, od pasa mačaka do kokoši, divljih zečeva, šišmiša sam imala na othranjivanju, puha, razne životinje. Kako ti naučiš kako ćeš raditi s tim životinjama? Di dobivaš informacije, Pa uvijek kako naučiti raditi sa životinjama, uvijek pitaš nekoga koji ima više iskustva. Druga stvar, idem u školu za veterinarskog tehničara, tako da i tu imam nekog znanja, ali postoje ljudi i veterinari koji to rade godinama, pa i volonteri koji to rade godinama. Recimo za divlje zečeve su nam puno pomogle cure iz udruge Mrkvica sa savjetima, jer se one time bave 20 godina. Tako da jednostavno učiš od nekoga koji ima više iskustva u tome. U Hrvatskoj je općenito problem što
ljude iskreno nije baš previše briga za životinje. Znači mi imamo zakon o zaštiti životinja koji se traljavo provodi, ako se uopće provodi. Onda imamo neke odredbe, recimo ovo sad za čagljeve, za odstrel i čagljeva i lisica koje su potpuno nepotrebne i tu se ne radi čak o zaštiti životinja, niti o zaštiti ljudi, nego se radi jednostavno o novcu i o interesu pojedinih društava. Recimo situacija vani je puno bolje uređena, znači vani em što ima više utočišta, ima i centara za rehabilitaciju, i to sve financira država ili općina. Kod nas jednostavno ljude nije briga, zato imamo lovačko društvo na svakih 3 koraka, ali utočišta imamo možda, ne znam, 5 u Hrvatskoj, tak nekog oblika. Jel? Recimo vani je normalno da postoje rezervati, kod nas je to ne postoji jednostavno, ali se daju novci. Znači prvo se daju novci da bi se vakcinirale lisice, čagljevi, tako dalje zbog bjesnoće, onda se daju novci da bi se te iste životinje odstrijelilo. Sad mislim, gdje je tu logika i to je kod nas problem sa zakonom što kao postoji i kao u teoriji je dobar i pomaže životinjama, ali se zapravo traljavo provodi ako se provodi. Znaš šta, problem je što smo se mi općenito dosta otuđili od prirode i od životinja i mislimo da smo jedina i najbitnija vrsta na svijetu. I onda od tud dolazi puno te mržnje prema životinjama, tipa u gradovima sad ljudima smetaju vrane jer se glasaju. Mislim, vrana to je suživot, ona dijeli ovaj planet s tobom, naravno ona grakće, ti se dereš, auti prolaze, to je život jednostavno. Sad ljudima to smeta, pa ne znam, smeta im kad vide lisicu na ne znam koliko kilometara dalje od kuće, smetaju im mačke, smetaju im hranilišta za mačke. Sve im smeta nekako kao da smo mi jedina vrsta, znači tu bi voljela da se ljudi jednostavno naviknu da je to suživot. Znači nas znaju zvat ljudi i vidjeli smo lisicu u šumi, dođite je pokupiti. Ne, zašto? Lisica treba biti u šumi, pusti je tamo, ne znam, skupljaju mi se mačke tu. Pa dobro, žive tu, mislim, isto ko što ti živiš tu, nećemo, kao dođete po lisicu da je stavite u zoološki. Mislim, koja je logika, znači njoj je tu prirodno stanište, zašto bi uzimali životinju iz prirode, jer tebi smeta i stavili ju u zatočeništvo. Znači ta neka nelogičnost, gdje mi mislimo da smo jedini i najbitniji, sve nam smeta, voljela bi da ljudi ipak malo uzmu stvar u perspektivu i shvate da dijelimo ovaj svijet sa drugim živim bićima i oni isto imaju pravo i na život i na glasanje i na boravak u svom prirodnom staništu. A ako ćemo realno, zašto ne znam, lisice i općenito bilo koje životinje prilaze gradskim mjestima, zato što smo mi ti koji smo im uništili njihova prirodna staništa da bi si mi izgradili garaže i kuće i ne znam šta i te životinje jednostavno nemaju više toliko prirodnog staništa koliko bi trebale imati i zbog toga dolaze blizu naseljenih područja. Nije ni njima u interesu biti blizu ljudi. Tako da nekad jednostavno je najbolje što se može napraviti za životinju da je se pusti na miru. Da je se ne tjera nigdje, nego da je se pusti na miru i da se jednostavno možda malo više educiramo o njima, da ne moramo imati strah od nekih vrsta jednostavno jer neće prići čovjeku i imati malo razumijevanja i suosjećanja i shvatiti da dijelimo svi ovaj svijet, a nismo jedini i najbitniji.